Lijep pozdrav. Kaštelanski slučaj vršnjačkog nasilja ponovno otvara pitanja o njegovim uzrocima i posljedicama, prevenciji, odgovornosti i zadaćama institucija, ali i obitelji, policijskoj i sudskoj praksi. Otprilike svako četvrto dijete doživljava jedan od oblika međuvršnjačkog nasilja i to gotovo svakodnevno. Unatoč čestom i trajnom izloženosti nasilju, mnoge ga žrtve zbog straha ne prijavljuju i ono se nastavlja. Kakva je uloga današnjih medija, uključujući i razne društvene mreže. Jesu li oni na neki način platforme s kojih djeca upijaju ono što ne bi trebala? Dolazi li do dodatne viktimizacije žrtve objavom snimaka nasilja? O tomu u večerašnjem Otvorenom govore. Marija Pletikosa, državna tajnica u Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike. Dobra večer. Anita Matijević, voditeljica odjela maloljetničke delikvencije i kriminaliteta na štetu mladeži i obitelji u ravnateljstvu policije. Dobro večer. Lana Petokujundžić, predsjednica odjela za mladeže Županijskog suda u Zagrebu. Dobro večer. Profesorica doktorica Marina Ajduković, psihologinja s Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobro večer. Profesorica doktorica Dubravka Miljković, psihologinja i pedagoginja, Učiteljski fakultet u Zagrebu, ujedno predsjednica povjerenstva za praćenje provedbe akcijskog plana za prevenciju nasilja u školama. Dobro večer. Uvodnu je priču pripremila Jelena Šarić. Hrvatska je još jednom zgrožena nasiljem koje se događa među mladima. Snimka brutalnog napada u Kaštel Štafiliću samo je dio zlostavljanja koje 19-godišnjak, prema riječima njegova oca, trpi već neko vrijeme. Tako da su oni njemu prijetili prije ovoga nego što se dogodilo, da će ga kidnapovat, zatvori u neku kuću i da će ga tući mladit i ne dat mu ist dok ne vrati pare. Jedan od nasilnika žrtvu je udarao šakama i nogama po glavi, u čemu mu se pridružio i drugi, dok su ostala dvojica snimala događaj. A sve zbog duga od 200 kuna. Oni su mu posudili. Stin, da, gori dobro je gori, ne trebaš vraćati. I od tih 200 kuna je naraslo na 2000 kuna. Oni su ga kamatarili, digli malo to više, jer njih 4-5 ilo je imati 5-6 svaki dio svog kolača. Dajte mi bar neki rok, molio je napadače dok su ga tukli. Dobio je 2 dana. U međuvremenu snimka je objavljena, a slučaj počela istraživati policija. Negdje sredinom prošlog tjedna mi smo zaprimili konkretnije informacije. Svakako mi smo odmah započeli sa poduzimanjem mjera i radnji koje su u nadležnosti policije. Dvije su osobe privedene i protiv njih su podnesene kaznene prijave. Sudac istrage Županijskog suda u Splitu odredio je jednomjesečni istražni zatvor 19-godišnjaku i 17-godišnjaku, koje se tereti za napad. Jednog od njih tereti se i za neovlašten promet drogama. A cijela situacija ponovno je otvorila niz neriješenih pitanja vezanih za nasilje, pogotovo među djecom i mladima. Nijedno nasilje ne nastaje preko noći i da zapravo nijedno nasilno ponašanje djece nije samo za sebe uzrok, odnosno samo sebi svrha. Ono je simptom, odnosno ono je zapravo pokazatelj da tom djetetu nešto nedostaje. Kada reakcija na nasilje izostane, onda smo kao društvo zakazali, poručuju stručnjaci. Upozoravaju i da objava snimke na društvenim mrežama i u medijima uzrokuje dodatnu viktimizaciju. To raspačavanje samog materijala je nasilje samo po sebi. Možete misliti kako se osjeća žrtva kad ga vide svi koji su taj snimak pogledali ili svi u gradu u kojem živi. I žrtva i napadač išli su u istu srednju školu. Ravnateljica te škole kaže kako je s nasiljem upoznata i da je u kontaktu s policijom. Teško je to vidjeti, teško je to inače vidjeti ovako nešto, a kad vidite dijete koje vam dolazi u školu jedno i drugo, onda je to još puno gore. Mladi ljudi koji eto, u situaciji su da ne znaju dobro odabrati što je dobro, što nije, uzimaju modele ponašanja koji su apsolutno neprimjereni i to smo vidjeli neki dan u ovom video isječku. Prema podacima MUP-a bilježi se rast broja kaznenih djela na štetu djece. U prvih 7 mjeseci ove godine zabilježeno je 2357 takvih kaznenih djela, od čega je 135 maloljetnih počinitelja te 235 počinitelja kaznenih djela nasilja do 22. godine.
Statistički podaci, međutim, ne pokazuju stvarnu sliku, poručuje pravobraniteljica za djecu, jer velik broj slučajeva ostaje neprijavljen. Zabrinjavajući su podaci koji nam kažu da bi zapravo svako četvrto dijete trpi određeni oblik nasilja. Sada se čak govori i o svakom trećem djetetu koje trpi određeno nasilje putem digitalnih tehnologija, odnosno putem interneta. Nažalost, šutimo o tome. Jako malo djece govori o vršnjačkom nasilju. Inače, oni se jako malo obraćaju nama kao odraslima, što naravno nije dobra poruka za nas. Glavni razlog prešućivanja, smatra pravobraniteljica, nedostatak je povjerenja prema odraslima. Zakazali su određeni sustavi, a tu moram reći da je od, ponovno ću istaknuti, škole, sustava socijalne zaštite, pa u pojedinim slučajevima sustava pravosuđa, u određenoj situaciji naravno tu su zakazali i roditelji. Dakle, čitav niz predradnji je prije nego što dođe do samog nasilja. Kako bi se smanjio broj slučajeva vršnjačkog nasilja, potrebno je jače preventivno djelovanje, a to uključuje niz institucija, prije svega odgojno-obrazovne ustanove, kojima je dostupan najveći broj djece, zaključuje Pirna Dragičević. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje: kako utjecati na smanjenje vršnjačkog nasilja i čini li država, ali i društvo, dovoljno? Neke od vaših komentara objavit ćemo u samoj završnici emisije. Gospođo Matijević, koliko je zapravo teško ovo počinjeno nasilje u Kaštelima? Kako ga kategorizirati u okviru vršnjačkog nasilja? Pa naravno da je teško. Mislim, čitava Hrvatska se u principu možemo reći digla na noge vezano uz ovaj konkretan slučaj koji ja ne mogu komentirati, ali mogu komentirati načelno situaciju u kojoj se osoba nađe u situaciji, dakle, da je žrtva nekog nasilnog čina i da se to snima. Mislim da je vrlo važno da istaknemo koliko je dodatno viktimizirana ta žrtva i kolika je u stvari šteta napravljena. Ja ću ponoviti ono što smo mi danas iskomunicirali sa javnosti kroz naše priopćenje za medije, a to je jasna poruka građanima da postoje puno efikasniji i pravilniji i ispravniji načini borbe protiv nasilja i osude samoga nasilja, od toga da se snimke nasilja kojima želimo senzibilizirati javnost, kojima želimo postići nekakvu društvenu osudu nasilja i osoba koje to nasilje čine. Dakle, umjesto šeranja, umjesto dijeljenja, umjesto objavljivanja, umjesto stalne i dodatne reviktimizacije žrtve, u principu takvo saznanje treba prijaviti policiji. I zato zahvaljujem svim onim građanima koji su dojavljivali policiji svoje saznanje o ovom i o svim drugim sličnim događajima putem naše aplikacije Red Button, koja je doista vrlo, vrlo jednostavna, i mi smo poduzeli sve kako bi u stvari građanima učinili što lakšim samu prijavu i konačnici postupanje policije. Zanima me kako je zapravo policija identificirala ove počinitele u Kaštelima. Pojavila se informacija da su zapravo korisnici Facebooka u svojim komentarima nakon objave ovog videa imenovali te nasilnika, da je policija već 7 dana prije toga imala snimku pa da ih nije uspjela pronaći. Pa ja ne mogu, ne mogu komentirati konkretan slučaj. U konačnici tu su odredbe o tajnosti samog postupka. Ono što mogu reći, dakle, kada se nešto desi čime je javnost upoznata, definitivno ne treba dijeliti, ne treba reviktimizirati žrtvu, nego svoja saznanja treba dojaviti policiji. Policija će onda postupati i, mislim, kao što je u ovom slučaju i u svim slučajevima, poduzeti ono što trebamo i što nam zakon nalaže da poduzmemo kako bi prije svega zaštitili žrtvu. Gospođo Pletikosa, kako protumačiti ove kaštelanske scene nasilja? Kako zapravo protumačiti općenito scene tog međuvršnjačkog nasilja, pa se onda još snimaju međusobno mobitelom, kolege i prijatelji znaju često okolo navijati, sve to se kasnije objavljuje na internetu. Što se zapravo tu događa? Što je pošlo po krivu?
Pa želim naglasiti da smo svi mi svakodnevno svjedoci raznih oblika nasilja. Samo saznanje o tome da nam raste broj vršnjačkog nasilja je nešto zbog čega smo zabrinuti i želimo utjecati na to da toga bude što manje. Ključna uloga sustava socijalne skrbi je upravo zaštita djece kako žrtava, tako i počinitelja nasilja. I to je ono na što trebamo staviti naglasak. Dakle, svjedoci smo svakodnevno osuda, evo i sami ste rekli, preko društvenih mreža. Međutim, činjenica je da moramo voditi računa o djeci općenito, tako da treba pomagati i jednima i drugima. I upravo putem što ranije intervencije i zahvaljujući prijavama građana iz svih slojeva škola, predškolskih ustanova, medicine, obiteljske medicine, školske medicine, upravo radi toga, samo ako svi zajedno radimo na tim prijavama, postoji mogućnost da se problem riješi. Profesorice Ajduković, profesorice Miljković, jedno pitanje isto za vas. Zanima me kako to vi promatrate. Zašto djeca i mladi posežu za nasiljem? Zašto imaju potrebe povrijediti nekoga drugoga? Što oni s time dobivaju? Razumiju li uopće oni što čine? Pa ja bih razdvojila ovaj konkretni slučaj o kojem govorimo od nečeg, ja bih rekla, pod navodnicama uobičajenog vršnjačkog nasilja. U ovom slučaju je mene kao osobu, kao psihologa, zaista dojmila ta bešćutnost, sustavnost i cilj usmjereno nasilje. Mm-hmm. To nije bilo nasilje u afektu, koje nema opravdanja ni nasilje u afektu, ali to je bilo sa ciljem i svrhom da se iznudi novce. Bezosjećajno, bešćutno. To je dakle sada situacija, ti mladi ljudi će dobiti neku odgovarajuću sankciju, ali upravo ta spoznaja na koji način su to radili stavlja pred penalni sustav i sve nas kao stručnjake zadatak da kroz taj penalni sustav prođu tako da dođu u bolji kontakt sa sobom, da nakon te sankcije postanu odgovorni prema sebi, prema zajednici, prema drugima. Dakle, i oni su mladi ljudi. Oni, kakva god će biti sankcija, će jednog dana imati djecu, imati obitelj i nama je zapravo cilj da i počinitelji nasilja dobiju odgovarajući program kako bi se zaustavio taj krug. Dakle, to je nešto što mi je vezano uz ovaj konkretni slučaj. Dakle, to nam je, zaista tu trebamo biti na individualnoj razini vrlo oprezni. Što se tiče ovih ostalih oblika vršnjačkog nasilja koje ovako ne eskaliraju, da, činjenica je da je u porastu, činjenica je kao što je gospođa pravobraniteljica rekla da je sve više online nasilja, ali dakle tu je naravno cijeli niz je razloga. Ono što mislim da je jako bitno, i spomenuli smo odgovornost škole i sve, jednostavno vratiti neke preventivne programe koje smo imali. O tome ćemo posebno u emisiji u svakom slučaju. Čisto i uvodno pitanje za vas, što se zapravo nalazi u korijenima vršnjačkog nasilja po vašem mišljenju? Što govore i relevantne istraživanje? Pa mladi zapravo ne znaju rješavati probleme. Zapravo ne znaju ni mnogi stariji rješavati probleme nego ono što vide oko sebe. Mislim, jer sve ono što se zbiva zapravo u društvu se prelama i na školu. Mm-hmm. Mislim, kad oni vide kako se rješavaju problemi i kad gledaju sve te filmove u kojima se upravo tako rješavaju problemi, onda jasno da uče to. Dakle, oni ne slušaju ono što im mi govorimo, nego ono što radimo i sami i ono što vide da rade neki drugi, zapravo bez posljedica. Znači, to je ono što vide i onda jasno da na isti način postupaju. Ali nije tu samo škola kriva, naravno. Ja se uvijek malo uznemirim kad se odmah krene... Po školi, kao odgojnoj ustanovi između ostalo. Da, mislim, škola radi koliko može. Mislim, ali treba puno edukacije i ljudima koji rade s tom djecom. Gospođo Petok Kunjuđi, čuli smo u uvodnom prilogu da je otprilike svako četvrto dijete izloženo tom međuvršnjačkom nasilju i čak na svakodnevnoj razini. Zašto po vašem mišljenju dolazi do toga? Je li ta brojka u porastu ili ima možda više prijavljenih ili otkrivenih slučajeva? Što se krije u pozadini? Postoji li neka konkretna statistika? Ja ću vam reći nešto što je cijeli niz godina, a to je da crna brojka nasilja među djecom ostaje crna brojka. Vrlo mali broj slučajeva uopće dođe do suda,
A vrlo mali broj, uopće prvo krenemo sa prijavom, vrlo mali broj bude prijavljeno, vrlo mali broj državni odvjetnik dalje procesuira i vrlo, dakle, u postotku, ako biste rekli od broja 100, možda dobijemo dva slučaja do suda. Što izgleda paradoksalno. Dakle, cijelo društvo zna da je 100 dječaka, 100 djevojčica pretrpjelo neko nasilje, mi ih dobijemo na koncu dvoje i onda kažu pravosuđe nije odradilo. A je li osnovni razlog zbog toga što žrtve nasilja ne žele prijaviti to nasilje, ne žele se povjeriti roditeljima ili možda nekome svom prijatelju? Je li to osnovni razlog? Vratimo se na početak one priče. Da li djeca imaju u nas odrasle dovoljno povjerenja? Točno, i da li smo stvorili onakvo njihovo okružje u kojem će oni biti dovoljno slobodni da mogu prići nekome tko je stariji, tko je odgovorniji, tko može dalje za njih urgirati, ja bih rekla, za njihova prava. Kako nemaju ta prava i kako ne znaju ta prava, u onom dijelu ostaju u svom zatvorenom, začahurenom, ja bih rekla, svijetu, gdje su zlostavljena kroz dugi niz godina. Mi često dobijemo jednu žrtvu za koja će nam reći meni je to krenulo prije 10 godina. I to je ono zastrašujuće. Jasno. Gospođa Matijević u uvodu emisije rekla da ne bi zapravo trebali objavljivati te snimke nasilja niti na društvenim mrežama, niti u medijima, zato to znači dodatnu viktimizaciju žrtve. Kakva su vaša razmišljanja o tome? Evo, svi su mediji u proteklih nekoliko dana, i portali i televizije, puštali te snimke. Sakrili smo lice. Jesmo li to smjeli učiniti? To je zapravo jako teško odgovoriti. S jedne strane, javnost ima potrebu da zna što bolje, što pretim. A onda se i mediji natječu međusobno. Mediji se natječu, ali dakle, kao što smo mi prije dosta vremena vrlo jasno napravili dogovor da se ništa što se tiče suicida i samoubojstava ne objavljuje i napravili smo jako dobar posao. Ja mislim da tu trebamo donijeti jednu zaista usklađenu odluku gdje je potreba javnosti da bude informirano, a gdje je zaštita i žrtvi i svih ostalih. Naime, u svakom slučaju u ovakvim situacijama se i žrtve nekada ponašaju tako da mole za pomoć, da mole za oprost, budu i osjećaj imaju osramoćenosti nakon toga i posramljenosti. Dakle, ja zaista mislim da tome treba stati na kraj, ali bojim se da smo na određeni način bespomoćni. Dakle, na određeni način vi kao mediji, mi kao struka možemo oko toga dati mišljenje, ali ovaj prostor društvenih mreža je jedan slobodni prostor. Ono što je dakle jako bitno, učiti djecu na odgovarajući način što je primjereno, što je neprimjereno. I ovaj slučaj je pokazao opet ovu ulogu promatrača. Dakle, promatrači su zapravo ti koji uz žrtvu i počinitelja su jako važni da nam budu u fokusu i na koji način i djeca kao promatrači, ne samo odrasli koji bi prijavljivali, dakle, mogu zauzeti jednu poziciju što je odgovarajuće, što nije odgovarajuće i to je zapravo neka životna vještina koju u doba suvremene tehnologije moraju učiti. Dakle, svijet se mijenja, represijom reći to se ne može i ne smije, teško. Moramo ih dodatno tome poučiti, objasniti zašto, a mi kao zajednica odraslih napraviti svoj sporazum kao što smo napravili oko suicida, da se to ne objavljuje. Reci, Anita. Tim više, upravo, mislim, ljudi nekad dignu, naprave se Facebook grupe, stvari se šeraju, nekada građani misle da će nešto promijeniti, da će utjecati, da će učiniti nešto dobro. Ljude ponese, osjete se pripadnikom neke struje koja će donijeti sad tu neku promjenu ovoga. Ali doista nije floskula. Mislim, mi kao država zaista imamo snažne mehanizme zaštite i pomoći žrtvi. Mislim da smo zaista napravili velike iskorake zadnjih godina i evo mene je doista oduševilo. Kažete, imate snažne mehanizme zaštite i pomoći žrtvi, ali opet jako puno žrtava zapravo ne otkriva to što im se dogodilo. Zato cijelo vrijeme trebamo razgovarati o tome povjerenju prema instituciji, povjerenju prema nekakvoj nevladinoj organizaciji koja će onda doći sa žrtvom koja se ne osjeća ugodno doći prijaviti u policiju da je žrtva kaznenog djela, pa će doći sa nekim iz nevladine organizacije ko će mu biti osoba ili joj biti osoba od povjerenja ovoga. Otvorili ste zapravo odličnu temu povjerenje u institucije. Kako vratiti povjerenje u institucije evo na ovoj platformi međuvršnjačkog nasilja, barem tu? Pa, mislim da smo svakodnevno svjedoci upravo vraćanja povjerenja. Evo, mogu spomenuti da kroz međuresornu suradnju koja je svakim danom zaista sve bolja,
mi svi zajedno možemo vratiti povjerenje. Dakle, što se tiče inicijalnih prijava, ne treba uopće postojati neko pravilo. Dakle, svatko, kao što sam spomenula, od predškolskih institucija, školskih, zdravstvenih, svi mi moramo biti svjesni da i ukoliko neko ima nekakav strah, uvijek se mora naći nekakav način da se prijavi. Dakle, mi imamo prijave baš u centrima za socijalnu skrb. Evo samo napomenula bi, mogu reći, u 2019. godini imali smo 1744 prijave vršnjačkog nasilja. Kao što ste rekli, sigurno je tamna brojka puno veća, ali ovo je jedan značajan broj i sad htjela sam vam samo reći koliko smo mjera poduzeli. Dakle, mjere koje su poduzete prema počiniteljima vršnjačkog nasilja, 1496. To su mjere koje se podnose prema Obiteljskom zakonu i prema Zakonu o socijalnoj skrbi. Evo, možda samo ako da može jednu... Mislim da je vrlo važno da to istaknemo. Da nije svako nasilje, svako vršnjačko nasilje, nasilje koje zahtjeva kazneno-pravnu reakciju. Nego upravo ovo, koje dakle na nekoj razini kada je to nasilje takvog intenziteta, koje ne zahtjeva to da mi maloljetnika uhićujemo, dovodimo pritvorskom nadzorniku, pokrećemo cijeli sudski postupak, nego upravo kada je to nasilje još uvijek u nekakvim začecima dok postoji mogućnost i svrha djelovanja kroz ovaj sustav. Mi pričamo povećanje nasilja. Nasilja definitivno mi imamo kontinuirano pad. 20% manje maloljetničke delikvencije kontinuirano. Evo ove godine isto tako. Nasilje među mladima, ovo koje pratimo mi kao MUP, baš među vršnjačko. Dakle, osobe do 18, na štetu osoba do 18, za 30% manje u prvih 7 mjeseci ove godine u odnosu na isto razdoblje prošle godine. Ali to trebamo prepoznati. Dakle, gradacije... To me zanima. Htio bih da popričam upravo o gradaciji tog vršnjačkog nasilja i formulacija. Što je to vršnjačko nasilje? Za nekoga možda je nasilje nešto više, za nekoga nešto manje. To je isto, potada li po to nekakav subjektivni osjećaj? Pa vjerojatno, ali ja sam se htjela malo nadovezati na žrtvu i zašto žrtve ne prijavljuju. Zato jer se onda njih optužuje, sam si kriv za to. Pa i ti kad doma dođeš razbijene glave ili to, onda ti roditelj kaže šta mu nisi vratio, šta se nisi znao braniti, kako sam te učio. Znači, uvijek je žrtva koja to ispadne kriva. Pa i mi odrasli ne prijavljujemo nasilje niti u obitelji zato jer se bojimo da će nam reći sama si kriva za to. Evo, gospođa Petok i Unđić se prijavila, pa onda vi, profesorica Ajduković. Ja bih samo malo priču svela na ovaj dio da se sjetimo da su djeca do 18 godina. I da ono što se dešava između djece, dakle osoba do 18. godine, je sasvim jedna druga perspektiva od onoga kad se potuku dvije odrasle osobe. Aha. Dakle, ne smijemo govoriti o tom nasilju da je to nasilje kao odraslih osoba koje jesu. Dakle, kada kod njih se dešava nešto što možemo reći da je i prekršaj i kazneno djelo, mi kroz cijelo ovo maloljetničko sudovanje ili maloljetnički, ja bih rekla, pravo, smo rekli u onom dijelu zaustavimo djecu u trenutku kada se loše ponašaju. Sa najminimalnim institucionalnim mjerama, dakle ne krenimo sa ovim zatvorit ću te u zatvor. Znači, ne treba ići džonom na takvo dijete nasilnika. To ga još tjera možda u neke druge reakcije. Tako je. Kada krenemo sa nečim, da spojimo zajednicu, da spojimo žrtvu, da spojimo počinitelja, da imamo jednog dobrog medijatora, jednog koji zna što radi sa tim djetetom, mi ćemo tog djeteta, dakle, i ove žrtve i ovog počinitelja dobiti sutradan djecu koja će normalno se ponašati. Moje dame, htio bi da sada nekoliko minuta posvetimo zapravo prevenciji. Profesorica Ajduković, ima li Hrvatska kao društvo dovoljno kvalitetnih, cjelovitih, preventivnih programa koji mogu utjecati na smanjenje tog vršnjačkog nasilja, zapravo da odgovore nekog mogućeg nasilnika od samog nasilja?
Mi imamo programa, ali oni nisu dostupni djeci. Nisu dovoljno dostupni u dovoljnom intenzitetu. Zašto? Evo, pa sad probat ćemo sad odgovoriti. Ajde, baš da vidimo. Dakle, ja sam već počela, spomenula, bio je to jedan sjajan program koji je UNICEF razvio, Stop nasilju u školama. Mm-hmm. Imali smo škole sa nultom tolerancijom na nasilje. Dok je UNICEF to financirao, to je išlo. Išlo je sjajno, bilo je dobro evaluirano. Ono što je meni u tom programu bilo zapravo sjajno, da ne samo da su se brinuli o žrtvama i počiniteljima, nego promatračima, da su aktivirali djecu, aha, da reagiraju na nasilje vršnjaka, da zaustavljaju, da budu neki aktivni sudionici jednog zdravog mm-hmm. okruženja. U jednom trenutku taj program je stao. Što se dogodilo? Što imate se dogodilo? Podatke? Je li nestalo novca od UNICEF-a, pa onda država više nije htjela nastaviti financirati i to je to? Ovako, UNICEF ima vrlo jasan ugovor s našom vladom. Oni iniciraju nove stvari, razviju ih, postave na temelje. Onda a onda mi na moramo vladi, zapravo to prihvatiti da to i nastaviti dalje. I dakle, to je zapravo, to je naš dobar izvozni proizvod taj. Druge aha. zemlje su uzeli taj. Dakle, mi to jednostavno nemamo. Ja bih rekla da u suštini, bez obzira na to što se jako puno napravilo, nema u suštini dovoljno jake političke volje da se u neke stvari uloži. Stalo mi je, nam je nešto drugo financijski prioritet. Ja znam da će sada neko reći umjesto čega. Naravno, uvijek umjesto čega. Ova godina baš i nije dobar primjer da bi se vraćao taj program. Škola jednostavno treba preživjeti. Ali tu je zapravo negdje da se sjedne određeni broj ljudi i kažu te stvari mora svako dijete dobiti kroz svoje obrazovanje. To je vezano uz nasilje, emocionalnu regulaciju. Seksualno. Dakle, seksualno znanja, zdravlje i teme iz mentalnog zdravlja. Dakle, mi jasno. Nemamo, evo, to je negdje, ali nema dovoljno volje. Evo, gospođo Matilić, recite pa ćemo onda do profesorice Biljković. Ono mislim da uvijek je pitanje novaca i uvijek će biti pitanje novaca. Bojim se da nikada nećemo biti jedna od država u kojima novci neće biti problem. Barem ne za naših života. Ali znate što se kaže, mladi su naša budućnost, pa valjda bi trebali imati novca za te preventivne programe, onako 1+1=2. Ali mislim da svi mi radimo jako puno. Evo recimo MUP ima samo MUP ima 8 nacionalnih preventivnih projekata. Dakle, mi smo stalno u školama, stalno držimo predavanja i djeci i roditeljima i stručnim suradnicima ovoga. Sigurna sam da isto tako vaše ministarstvo jako puno projekata ima, samo vaše ministarstvo ima, dakle mislim da imamo prostora da vidimo koji su nam to uopće sve preventivni projekti sada dostupni i da možda kroz nekakvu analizu aha. vidimo uz nekakva da. Najmanja ulaganja kako doći do nekakvih standardiziranih i valoriziranih projekata koji će onda polučiti najbolje. Profesorice rezultate. Miljković, vi ste na čelu povjerenstva za praćenje provedbe akcijskog plana za prevenciju nasilja u školama. Dakle. O kakvom se zapravo akcijskom planu radi? Na čemu se on temelji. Tko taj plan provodi? Postoje li neki konkretni rokovi? Kako to ide? To je za razdoblje znači od 20. do 24. Mm-hmm. Mislim, taj akcijski plan je nastao evo potaknut onim slučajem, ako se sjećate, nasilja u školi, kad je profesor nasrnuo na učenika. Da, i kad je ono su se podigli cijela javnost i prosvjetari. I ono, mi smo Franjo. Jel? Uh-huh. I onda je iz Ministarstva obrazovanja, znači znanosti i obrazovanja, krenuo taj projekt koji je na kraju potvrdila vlada. Uh-huh. I vlada je zapravo usvojila taj projekt i čak su osigurana su sredstva za taj projekt. Radilo jedno 23 sudionika, mislim, iz svih institucija koje se tiču i zdravstva i socijale i učenici su to bili uključeni. Dakle, i taj projekt je napravljen i onda je oformljeno znači, to povjerenstvo koje je odredilo ciljeve svega toga. Mislim, zapravo ciljevi su definirani kroz taj projekt, ali znači mi smo to odredili po kvartalima što se treba napraviti u svakom kvartalu, znači od sada pa do 2024. Znači, jedna od stvari je usaglasiti i eventualno unaprijediti zakonodavnu regulaciju, okvire u kojima se tretiraju područje. Koji bi zapravo područje trebali voditi prema nultoj toleranciji prema vršnjačkom nasilju. Nulta toleranciji upravo ono što su kasnije bile, da sad je ispalo da mnoge škole imaju to čak i istaknuto na zgradi, da. Ovo je mjesto nulte tolerancije na nasilje, ali sad je već to postalo ono skoro pa
Znači, ponovno se to vraća. Još ovo malo o pravosuđu, u jednačenosti tih nekakvih sudskih odluka, no prije toga me zanima, gospođo Pletikosa, ostanimo još malo na temi prevencija. Tko bi u ovom našem društvu, u ovoj našoj državi, trebao biti predvodnik na polju prevencije tog vršnjačkog nasilja? Konkretno, što vaše ministarstvo radi, kakve planove imate za budućnost? Pa mislim da upravo kroz međuresornu suradnju svi zajedno moramo raditi na prevenciji, naravno svako u svom segmentu. Evo, ja želim spomenuti da mi imamo 15 ustanova koje skrbe o djeci s problemima u ponašanju. Od tih 15 ustanova zapravo 13 je državnih, a dvije su ustanove drugih osnivača. Upravo radimo na transformaciji tih ustanova. Dakle, postoje određeni zastarjeli modeli koji više jednostavno smatramo da nije dobar način za samu prevenciju i za rad sa djecom s problemima u ponašanju. Također, želim spomenuti da su se svi ti djeca koja se nalaze u tim ustanovama, da je to onaj baš krajnji cilj. Svakako nam je u interesu da sva djeca ostaju koliko što je dulje u vlastitim obiteljima, da se radi istovremeno sa roditeljima i sa djecom i sa njihovom okolinom, tako da se iz dana u dan se stvari mijenjaju i cilj nam je da se to pokrije. Gospođo Petokujundžić, dakle, vršnjačko nasilje i hrvatsko pravosuđe, ujednačenost sudske prakse, često se mogu čuti kritike da eto neki, recimo to tako, zlatni sinovi, ako su nasilnici, zlatna mladež ili kako se to kaže, prolaze lišo, a ostali, nažalost, potpadaju pod te sankcije. Kakvim zapravo alatima, sankcijama vi u pravosuđu raspolažete? Evo, možemo to plastičnije pokazati na primjeru ove dvojice nasilnika koji su, dakle, privedeni. Iz Kaštela jedan ima 17, znači maloljetan je, drugi ima 19, punoljetan je. Mlađi punoljetan. Mlađi. Što će se sada zapravo s njima događati u sustavu? Ajmo ovako reći. Stariji maloljetnik, 17-godišnjak, mlađi punoljetnik, 19-godišnjak. Jedan i drugi, dakle i ovaj od 18 do 21, nakon počini kazneno djelo, koje kazneno djelo čine i maloljetnici i može se na njega djelovati maloljetničkom sankcijom, može dobiti istu maloljetničku sankciju kao i ovaj maloljetnik. Zgrožena javnost, znam sa ovim tu kada kažem, za to dvoje mladiće, u trenutku kada ih se procijeni, to je toliko individualno, da ne možete za jednak isto kazneno djelo reći da je za dvoje djece potrebni isti način postupanja. Jednog ćete morati disciplinirati, pa će to biti jedan disciplinski centar. Za drugog ćete reći njemu gotovo neki humanitarni rad ili neku posebnu obvezu koja će biti u ovom dijelu. Dakle, jako su različite stvari. Čak i kada imamo troje djece, za trećeg dječaka ili djevojčicu ćete reći potpuno izdvajanje iz sredine gdje živi. Dakle, vrlo građani bi rekli različite odluke za isto djelo koje sam napravio. Zato što se ne odnosi vezano za maloljetnike samo kazneno djelo. Jako je važno kakav je maloljetnik, s kim živi, tko mu je osoba. Treba gledati čitav kontekst, dakle, zapravo. Čitav kontekst oko njega. Da li mogu vjerovati da će njegovi roditelji dovoljno djelovati na njega? Da li su oni ti koji stoje uz njega? Da li on još uvijek ima povjerenje prema njima? Dakle, to su niz stvari koje ćemo otkriti za ovo. Ali sad ću vas samo jedan trenutak vratiti. Dapače. Osim što sam sudac, kazneni sudac i sudac za mladež dugi niz godina, 2010. godine zaključili smo da to nije dovoljno. Pa gledam Marinu, jer je Marina sa mnom bila jedna od osnivača Udruge sudaca za mladež, dakle nevladine organizacije. U toj nevladinoj organizaciji smo razvili od 2012. jedan stop program. Stop program se odnosi na prvo neprihvatljivo ponašanje djece i radimo to sa policijom dugi niz godina. Idemo u svaku četvrt grada Zagreba, kada dobimo na natječaju novce koje nam tako netko udjeli, pa dobijemo, ne dobijemo. I onda sa gradskom četvrti i sa policijom, načelnikom policije, kažemo, mi ćemo u toj četvrti promatrati svu djecu koje se nalaze na onim klupicama, koji piju, koji imaju 14 godina, koji se ponašaju nedolično, koji
počinju se ponašati loše. Obuhvatimo tu djecu kada su na prvim lošim početcima svog ponašanja. Dakle, počinje već gurkanje malo. Znamo kako je u određenim parkićima se grada Zagreba svašto dešavalo. I krenimo sa takvom djecom i idemo na jedan program gdje će stručni suradnik naš razgovarati sa njegovim roditeljem, s njim, ponudimo mu neku soluciju da radi u svom lokalnom okruženju u nekoj zajednici, povežimo ga s udrugom i dobijemo od njega dobro dijete. Evo, nadovezam se. Ja bi se samo nadovezila. I zbog toga, ja mislim da je dobro da samo dvoje dođe do suda. Jer ako imamo ovakve aktivnosti, to nam bude, treba biti cilj da ih što manje dođe do suda, a to je upravo ovakav program. Gospođo Pletikosa, trebaju li nasilnici, evo, možemo govoriti na primjeru ove dvojice nasilnika iz Kaštela, sada pasti pod skrb Centra za socijalnu skrb, ako već do sad njihove obitelji iz nekog određenog razdoblja, razloga nisu bile praćene? Pa, ako neko spadne pod, u sustav socijalne skrbi, odnosno da je, pod, što ste rekli, pod Centrom za socijalnu skrb, to nije uvijek loše, to nije uvijek neka negativna konotacija. Dakle, cilj centra je da pomogne nije onome loše, koje... ali hoće li potpasti pod tu skrb? Je li su li centri za socijalnu skrb dovoljno ekipirani i za takve stvari? To je već drugi problem. Centri nisu dovoljno kapacitirani. Poznato je da su podkapacitirani, da nam nedostaje u ovom trenutku oko 600 stručnih radnika u centrima za socijalnu skrb. Zaista radimo na tome da povećamo broj stručnjaka koji trebaju raditi u sustavu socijalne skrbi, ali ponavljam, ukoliko oni budu u tretmanu centra, radit ćemo na tom da im se pomogne. Samo sam još htjela napomenuti, evo, baš u ovom konkretnom slučaju, znam da je ravnateljica, odnosno voditeljica podružnice, odmah stupila u kontakt sa gradonačelnikom Kaštela i da se svi zajedno, dakle, lokalna zajednica u suradnji s našim stručnjacima da se bavi ovim problemom, jer ovo je samo dokaz da kako oni u Kaštelima, tako i u drugim sredinama, da ima puno problema koje moramo svi zajedno rješavati. Profesorica Ajduković, izgube li se počesto mladi nasilnici u labirintima naših institucionalnih sustava, pa onda im se ne uspije pomoći, na njih neke kazne ne djeluju, ne uspijemo im promijeniti razmišljanje, pa onda ostanu nasilnici i kako odrastaju? U svakom slučaju to nam se ne bi trebalo dogoditi. A dakle, događa se, nažalost, dakle, kada neko bude na ovakav način prepoznat, zaista trebamo voditi računa da se prepoznaju na koji način, da se uspostave neki drugi mehanizmi rješavanja problema, ali i životne egzistencije. Vraćamo se na kaštelanski slučaj. Mm-hmm. To je jedan kriminalni milje. Tu je, koliko vidimo, je bila i priča i sa drogom i sa dilanjem. To je jedan kriminalni milje i ono što je zapravo bitno u svim tim aktivnostima, dati smisao. Dakle, mladima treba dati smisao. Samo pouka i poduka šta bi trebalo i zašto bi trebalo, jednostavno nije dovoljno ako oni nemaju neki smisao da će bolje obrazovanje dovesti do boljeg života, da će bolja samokontrola dovesti do manjih poteškoća kasnije u životu. Ja mislim da je tu zapravo jako važno da dajemo taj smisao. Kako možemo davati takav smisao? To je da im omogućimo neko svrsishodno obrazovanje s kojima će moći raditi i pristojno živjeti, gdje kriminalni milje neće biti zapravo alternativa da nekog dovoljno dobrog života i bijega iz siromaštva. I dakle, tu je zapravo taj davanje tog nekog smisla koji u svakom slučaju ne samo škola, nego i svi drugi mogu dati. Poteškoće je u tome da su mnogi roditelji izgubili smisao. Mi smo ovdje više puta rekli očekivanja od roditelja. Mi imamo jednu zapravo situaciju, ja bih ja rekla da mi imamo krizu smisla u mnogim razinama i to nije lako. Tu zapravo trebamo puno sustavnije raditi da bi bili dovoljno konkretni. Dakle, evo, sad smo slušali kako je gospodin Korade Korlović
dao, koju poruku dao gimnazijalcima, pad Rimskog carstva, on je dao jednu dobru dijagnozu društva, ali mi moramo dati i neko rješenje. Ne samo dijagnozu, nego i rješenje. I to je taj smisao da im pokažemo da smo važni, da ih vidimo, da ih možemo zaštititi, da možemo pratiti gdje su, koji su im kapaciteti i da mi možemo pružiti dostojanstveni život bez kriminalnog miljeja i bez nasilja. Jasno. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje kako utjecati na smanjenje vršnjačkog nasilja i čini li država, ali i društvo dovoljno. E pa čujmo neke od vaših komentara. Mario Lozančić, neka roditelji počnu odgajati svoju djecu kad im daš mobitel bez povremenog nadzora, kao da si im u ruku stavio oružje. Sve počinje od obitelji, jabuka ne pada daleko od stabla. Viktor Mihael Puhar, malo Golog otoka iz bivšeg sustava ne bi škodilo za ovakve. Nažalost, sve ono loše iz bivše države pokupili smo, a ono dobro ostavili da propadne s njom. Gospođo Lana Peto Kujundžić, baš smo upravo ovakvim komentarima prije emisije komentirali. Dakle, jako puno na internetu ima komentara, sve to treba objesiti. Je li to loš pristup? Prekrasan pristup za građana koji misli da sve mora biti osveta i zub za zub, oko za oko. Ja velim, bijesiti našeg maloljetnika odmah, što je prestrašno. Umjesto da kažemo pomoći ćemo djetetu, pružit ćemo mu ruku, podučit ćemo ga, obrazovat ćemo ga, mi kažemo mi hoćemo Goli otok za jednog maloljetnika. Idemo dalje s komentarima. Rudica Maraković, mediji nude nasilje u svakom segmentu dana, roditelji prepuštaju djeci izbori i ne kontroliraju ih, snimaju sve i svašta i projiciraju na društvenim mrežama. Sve dolazi od kućnog odgoja i kontrole. Sunčica Gares, promijeniti društvene vrijednosti umjesto da tata kupi Mercedes, neka sin zaradi za isti Mercedes i neka ga onda objavi na društvenim mrežama svoj Mercedes, a ne tatin. Marko Jelaš, smatram da bismo se trebali što manje osvrtati na mišljenja pedagoga, psihologa i inih stručnjaka. Pazite, dvije profesorice pa ćete prokomentirati. Nego se okrenuti policijskoj represiji i trenutnom provođenju zakona u slučaju nastupanja nasilja, a ne nakon nekoliko godina. To rezultira nastavkom terora, a najčešće i sudskom zastarom. Mišljenja i edukacije od odgojnih institucija nisu na odmet, ali gube svoju svrhu ako počinitelji znaju da im u pravilu ne slijedi drakonska kazna. Evo, kratki komentar gospođo Ajduković i gospođo Miljković na ovaj komentar. Pa da, ako nema, ako znaš da neće ništa, nikakva posljedica slijediti, onda radiš ono što ti bude volja. Mislim, pa nekakve posljedice doista volja trebaju biti. Ne mislim da treba nekoga objesiti ili poslati na Goli otok, ali stvarno treba educirati i napraviti onu primarnu prevenciju. Znači, napraviti njega zadovoljnim sa samim sobom, pa će onda nek bude sretan, pa će biti i dobar. To kaže ovaj gledatelj, ne trebamo slušati baš psihologe i ne znam, stručnjake, nego se okrenuti kaznu. Pretpostavljam da se ne slažete s tom koncepcijom. Gledajte, u policiji rade stručnjaci. Kolegica Matijević je stručnjakinja i dakle iz te pozicije nastupa. Ali ono što sam samo ovdje željela reći, da u svakom slučaju bitna odgovornost. I da, ono što se zna, ako na određeno ponašanje brzo dođe reakcija, onda će se i to ponašanje ugasiti. Ali dakle, to ne mora biti represija na način Golog otoka i tako dalje, nego preuzimanje odgovornosti, gubljenje nekih povlastica. Dakle, posljedice moraju biti. Može, idemo još po 2-3. Dajdam ti Mercedes. Idemo još po 2-3. Ne ti Mercedes. Idemo još po 2-3 komentara. U završnici smo emisije. Mario Pažanin Paško, kad bi se pravosuđe držalo zakona, a ne rodbinskih i prijateljskih veza, bilo bi manje nasilja. Marija Bojčić, odgovornost je u prvom redu na državnim službama koje ne provode zakon i ne održavaju reda. Svjedočimo također raznim situacijama u kojima se zakon primjenjuje selektivno. Isto tako kazne primjenjuju selektivno. Dok bude tako, bit će i visok stupanj nasilja. Čini se da to nekima i odgovara. Lidija Novak, nasilje je ponajprije odraz loše kućnog odgoja, te kasnije na ponašanje može utjecati okolina, društvo, mediji. Mladi ljudi odrastanjem percipiraju sve manjkavosti i nedostatke društva u kojem žive. Poruke koje im šalju vladajući, a koje imaju sadržaj nejednakosti, nepravde, nikakvog pravosuđa, beskorisnosti, školovanja, ne mogu biti poruke za zdravo ponašanje. Nažalost, poneki revoltirani pojedinci u potpunom beznađu uzimaju pravdu u svoje ruke. Bezrezervno podržavam medije koji veoma često potaknu istjerivanje pravde. Evo, na kraju samo završne riječi za gospođu Matijević i gospođu Pletikosu. Jesu li naši Facebook komentari, naši gledatelji, jesu li pogodili u bit stvari?
Naši gledatelji očito imaju često i iskrivljeno mišljenje, odnosno nisam baš sigurna da su pogodili, jer osuđivanje vršnjačkog nasilja, mislim da nije dobro. Da i vaša završna krive riječ, gospođo Matijević. Apsolutno svako treba odgovarati za svoje postupke, kako dobre, tako i one loše. Loši postupci trebaju dobiti poruku da je to ponašanje koje društvo neće tolerirati, koje je neprihvatljivo i koje treba mijenjati. Jasno, moje dame, hvala vam puno što ste bile gošće večerašnjeg Otvorenog. Hvala vam puno na pruženim informacijama. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.